došli na kanal Kvantnium. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Analiza istorijskih događaja, nezavisnih istraživača, nedvosmisleno govori o totalnom projektu krivotvorenja istorije, koji postoji već vjekovima, jer pseudoistorijski mitovi službene istorije ne podnose elementarnu kritiku, potpune nedosljednosti i apsurdnosti. Kao i nevjerovatan identitet nacionalne istorije i potpuno različitih naroda i država, koji su postojali prema istoj službenoj istoriji, u različitim istorijskim epohama i u različitim dijelovima svijeta. Istodobno, mnogi od otkrivenih artefakata, koji jasno ukazuju na postojanje u dalekoj prošlosti, visoko razvijenih civilizacija sa visokim tehnologijama, većina službenih historičara prešućuje ili pokušava diskreditirati raznim pseudonaučnim projektima, poput Naučnici protiv mitova ili Povjerenstva za borbu protiv pseudonauke. A aktivnosti takvih organizacija jasno finansiraju i usmjeravaju sile neprijateljske prema čovječanstvu, koje ne žele da saznamo istinu o svojoj istoriji, o postojanju civilizacija zlatnog doba u dalekoj prošlosti. Ali zašto nas tako marljivo pokušavaju spriječiti u pristupu tom znanju? Kako istorijska istina o zlatnom dobu može biti opasna za ovu silu? Je li to zato što se naša trenutna situacija jako razlikuje od prethodne i očito ne nabolje? Je li to razlog zašto nam govore lažne mitove o divljim barbarima i primitivnim tehnologijama drevnih civilizacija? Evo na primjer ono što je ruski putnik, biolog, antropolog, gospodin Sidorov napisao o tim civilizacijama u svojoj knjizi Tajni projekt vođe, citiram: "Jedan poznati britanski mason u razgovoru sa kraljicom jednom je rekao: moći ćemo vladati svijetom bez oblaka i mirno tek tada kad čovječanstvo konačno zaboravi na doba zlatnoga doba." Kraj citata. I bio je potpuno u pravu. Jer u toj drevnoj, visoko razvijenoj civilizaciji koja je prethodila našoj, čiji su tragovi razasuti po cijelom planetu, ljudi čije su granice svijesti uključivale ne samo pojedinca i njegovu obitelj, već i cijelo društvo u cjelini, imali su pravo na neku vrlo malu snagu. Pojedinci koji su se etablirali kao stvoritelji cijelog naroda, imali su pravo vladati. Bili su to predstavnici druge više klase, koji su prema zakonima evolucije antičkog društva proizašli iz slojeva prve više klase radnika. Radnici su se također smatrali višom klasom, ali nisu im dopuštali vlast. Budući da se njihova psiha smatrala nestabilnom, njima se lako moglo manipulirati. Mentalitet vladara drugog staleža bio je drugačiji. Za te ljude sve materijalno, senzualna zadovoljstva, pa čak ni moć, nisu bili vrijednost. Smatrali su da su materijalna dobra samo sredstva koja osobi omogućuje njezin duhovni rast, ali ne više. Takvi ljudi su se prema moći odnosili bez entuzijazma, jer su s pravom vjerovali da svaka, pa i najmanja moć, podrazumijeva ogromnu odgovornost. Takvim ljudima su naši preci predali vlast nad društvom. Ako se osoba snađe,
na maksimalno 12 godina, ali ne više. Svećenička viša klasa bavila se prenosom znanja i rješavala strateške probleme u društvu. Njihova odgovornost je bila obrazovati mladu generaciju triju viših klasa. Samo sluge nisu ušle u društvo starih. Ljudi kojima je sve materijalno bilo najvažnije u životu. Radi sticanja materijalnih vrijednosti, takvi su ljudi bili sposobni za svaku podlost, za svaku najgusniju izdaju. Zbog toga im je oduzeto državljanstvo. I premada stari nisu koristili robovski rad, od robova su napravili robove u svrhu preodgoja robova. Pa kako to znanje može naštetiti moćnicima ovoga svijeta? Da, na primjer, činjenicom da se proučavanjem iskustava civilizacija zlatnog doba može doći do nevjerovatnih zaključaka. Primjerice, o tome je da se radi upravo o servilnim neljudskim degradentima, štovateljima zlatnog teleta i kulta materijalnih užitaka, sada čine nacionalnu elitu, takozvani civilizirani svijet. I oni su se popeli na vlast, ne bez pomoći svjetske parazitske sotonske moći. Ta sila, koja je očito neprijateljska prema čovječanstvu, a koja je bila korisna za usmjeravanje čovječanstva na slijepu ulicu, duhovne degradacije i samouništenja. Zato je ta sila u prethodnim vjekovima stvorila povoljne uvjete za dolazak na vlast neljudskih degradanata koji su se brinuli samo o vlastitim sebičnim interesima. A svi pristojni vladari kojima je stalo do naroda odmah su proglašeni krvavim tiranima ili diktatorima i marljivo uništavani posljedicama urota, revolucija ili trovanja. Takav selekcijski rad s nacionalnim elitama nije mogao ne dati rezultate i pridonio je stvaranju svjetskog parazitskog sotonističkog sistema kojim upravljaju razna tajna društva i redovi koji samo izgledaju raštrkano, ali zapravo se sve kontrolira iz jednog centra. A ta je provedba bila najuspješnija u zemljama zapadnog svijeta, gdje su sotonizam, pedofilija i seksualna izopačenost, nacizam, ovisnost o drogama, prostitucija, kanibalizam i grabežljiva golema konzumacija postali temelj vrijednosti nametnute elitama. Tada su te iste vrijednosti počele marljivo usađivati u narode, a taj proces degradacije traje do danas. Zato je gotovo 90% predstavnika zapadne elite, Evropske unije, Sjeverne Amerike, kao i britanskog Commonwealtha, degradirani neljudi. No i u Rusiji je gotovo polovica elite potpuno ista i odavdje potječu sve nevolje naše zemlje. Dobro se sjećam kako se nakon demokratskih reformi u našoj zemlji pojavila nova klasa parazita oligarha koji su opljačkali narod i prisvojili većinu njihove imovine. Upravo oni, zajedno sa korumpiranim dužnosnicima, čine osnovu takozvane pete kolone koja služi parazitskom sotonskom sistemu i zapadnim elitama. Zašto su sve te neljudske degradacije potrebne sili neprijateljskoj prema čovječanstvu? Evo šta o tome u istom izvoru objašnjava Sidorov. Moramo se suočiti sa istinom. Jednostavno je bilo dopušteno slugama da steknu ogromnu moć.
a onda je preostalo samo voditi ih. I oni su rado učinili ono što je uloženo u njihov psihoarhetip. Ovo je glavna tajna upravljanja. Nema potrebe upućivati nekoga da izda ili opljačka vlastiti narod. Svejedno, dobru osobu ne možeš naučiti da bude zla. Jednostavno će odbiti to učiniti. Da bi se počinili monstruozni zločini, potrebno je gadu dati moć, a on će sve učiniti bez ikakvih naredbi. Što više, za uništenje i pljačku, on će premašiti svaki plan. Formula je jednostavna. Kriminalac, nemoralan, dolazi na vlast. To je sve. Tad se sve događa automatski. Nadam se da je sada jasno zašto se vladajuća elita sastoji uglavnom od takvih likova, a praktički je nemoguće da se pristojna osoba probije na vlast sve dok postoji sam svjetski parazitski sotonski sistem. Doista, u okviru ovog sistema također se provodi nacionalno globalno upravljanje svim njegovim nacionalnim segmentima. U tu je svrhu hibridne neljude, samo površno slične ljudima, uzgojila sila neprijateljska prema čovječanstvu uz pomoć genetskih eksperimenata. Upravo oni sada čine takozvanu svjetsku vladu koju čine najbogatiji klanovi i vladajuće dinastije na zemlji. Naravno, ti neljudi u svojim postupcima i odlukama također nisu slobodni, poput nacionalnih elita. Glavni zaključak je da je naš planet okupiran, a samo čovječanstvo porobljavano neprijateljskom parazitskom silom koja želi postati jedini gospodar planeta, ali u isto vrijeme ne biti odgovorna za uništenje čovječanstva. Zato je ova sila uz pomoć svojih sluga razvila domišljat plan za raspad ljudske civilizacije i istinske univerzalne vrijednosti iznutra. Što nije moglo da ne dovede do trenutne degradacije čovječanstva, a zatim može dovesti do njenog potpunog samouništenja. I upravo u tu svrhu svjetska elita izaziva ratove, sukobe, revolucije, nerede, ekonomske krize, pa čak i prirodne katastrofe, čija je svrha uništavanje nacionalnih država i dovođenje svijeta u kaos, a u isto vrijeme smanjiti stanovništvo zemlje radi prikladnije potpune kontrole. Prema planu za uspostavu novog svjetskog poretka, nadolazeći globalni kaos i nemiri, trebali bi pomoći samim narodima da se obrate moćima za obnovu reda i zakona. Od ovog trenutka sluge svjetske elite više neće biti potrebne. Stoga će nakon čišćenja i evisciracije nacionalnih elita, čija će funkcija kao posrednička karika globalnog upravljanja s uvođenjem umjetne inteligencije biti iscrpljena, doći će na red uništenje svih tajnih društava. Nakon toga započet će čišćenje naroda, uključujući i odabrane od Boga, čija će funkcija također biti iscrpljena. Pa čak i oni narodi koji, zahvaljujući svojoj disciplini i kolosalnoj učinkovitosti, mogu računati na titulu idealnih robova novog svjetskog poretka, postupno će biti zamijenjeni kiborzima, kojima, kao što znate, nije potrebna plaća, godišnji odmor ili bolovanje. Uzalud se hibridna čudovišta nadaju da će moći živjeti u raju koji planiraju, jer će tada doći i njihov red. Tada će novi gospodari planeta postati ne samo njegovi jedini,
već i legitimni vlasnici. Dakle, čudili se zašto su parazitska i sotonska moć, kao i njezine pokvarene sluge, tako pomno skrivene od običnih ljudi i diskreditirali našu istinsku istoriju, a posebno poznavanje civilizacija zlatnoga doba. No zaključak je da je čovječanstvo sposobno uništiti sve njihove planove i toga se najviše boje. No oni više ne mogu zaustaviti proces otkrivanja. Hvala vam na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!